Znači nam je zadana da je jednadžba sa separiranim varijablama, tako da odmah mogu pokušati uspostaviti prebacivanje svega sa y lijevo, a svega sa x desno. Jer na tome se svodi jednadžba sa separiranim varijablama. Ovdje sam prije bio rekao, vidite, ja ću podijeliti i sve sa y ću prebaciti lijevo, a sve sa x će mi ostati desno. Dobro, dakle ja ovdje imam lijevo, onda y, y crtica, i to je zapravo sve što sebi sadrži y, a desno 1 minus x na kvadrat kroz x, ovako. Ima što y crtica, mogu odmah staviti dy kroz dx. Dakle, ovdje ću zapisati umjesto y crtica dy kroz dx. Na taj način, ako još pomnožim sa dx, lijevo i desno, imam odmah spreman izraz za integriranje. Dx ovako. Dakle, mogu integrirati lijevo i desno. Ova integral lijevo će biti, pogledajte, ovo je kao integral od x dx, a samo u terminal varijable y. Dakle, u tablicama ću ovo riješiti s pomoć drugog redka prvog stupca, x na a, pa x na prvu. Da bi ću x na kvadrat kroz 2 je rješenje. X na kvadrat kroz 2. A u terminima y, onda y na kvadrat kroz 2. Ovako. A desno, možda malo teže riješiti ovaj integral, dok ne primijetimo da je u nazivniku samo jedan faktor, odnosno jedan pribrojnik, i da možemo podijeliti po zbroju u brojniku. Dakle, možemo zapisati integral od 1 kroz x dx minus integral od x na kvadrat kroz x dx. Ovako. Rješenje prvog je ln od x, a rješenje drugog, ovdje imam x na kvadrat kroz x, preostaje samo x. Integral od x je x na kvadrat kroz 2. Dakle, imam x na kvadrat kroz 2, još ću dodati plus c. Dakle, to je rješenje ln od x plus x na kvadrat kroz 2 i plus c. Tamo s lijeve strane ispod c. S lijeve strane ispod c, ali pogledajte, ako bi tu imali c1, a ove, s ove strane c2, nije da se to krati, nego pogledajte, ispalo bi da je y na kvadrat kroz 2 jednako ln od x plus x na kvadrat kroz 2 plus c1 minus c2. Ovo tu su nekakve neodređene konstante c1 i c2. I umjesto toga taj broj mogu zvati c3. Ako ga zovem c3, mogu ga onda zvati i c. Dobro, tako da od svega ovog nije bilo potrebe, nego samo na jednoj strani držati konstantu koju onda ću zvati c. Pogledajte, ovdje sam ja formalno to odradio svojim prilaskom y crtica je dy kroz dx. Da to ima smisla i u stvarnosti, možete osjetiti ako vam pokažem sljedeće. Dakle, da nismo ovdje napravili ovaj prijelaz y crtica je dy kroz dx, ostalo bi s lijeve strane y puta y crtica. A s desne strane bi opet imali ovaj 1 minus x na kvadrat kroz x. Dobro. I sad zamislite da tražim ovdje integral po dx na lijevoj i na desnoj strani. Jer ako su mi ove dvije funkcije iste, onda su mi iste njihove antiderivacije. Jel da? Dakle, ovo desno, to znamo riješiti. Okay. Pitanje je što je ovo lijevo. Ja zapravo tražim primitivnu funkciju od y od x puta y crtica od x. Ovo rješenje ovdje lijevo mi daje sugestiju da je primitivna funkcija y od x na kvadrat kroz 2. To je nakon ispalo rješenje ovdje lijevo, pogledajte. Da li je to stvarno primitivna funkcija od ovog ovdje? Ako je ovo dolje primitivna funkcija, onda primitivna derivirana daje ovu tu gore. Dakle, moram provjeriti kad ovo deriviram da dobijem ovo gore. Na taj način će ovo dolje biti primitivna funkcija od ovog gore. Primitivna derivirana daje polaznu. Dakle,
Ajmo probati to derivirati. Jedna polovina je konstantni faktor koji mogu uzeti rijeda. Kako ću derivirati y od x na kvadrat? Pa to ide po derivaciji složene funkcije. Sjećate. Dakle, vanjska derivirana u vrsti unutarnju puta unutarnja derivirana. Vanjska je kvadratna funkcija. Derivacija kvadratne je 2 puta x, jel da? X na kvadrat derivirano je 2 puta x. U ovom slučaju 2 puta unutarnja funkcija. 2 puta unutarnje. Pogledajte, koristim f od g od x derivirano da je jednako f crtica od g od x puta g crtica od x. Jel da? Moja vanjska, moja funkcija f je kvadrat funkcija. Dakle, f od x je jednako x na kvadrat, a g od x, to će nam, to mi je ovaj y. G od x je y od x, jel da? Dakle, f crtica od x je onda 2x, a g crtica od x je y crtica od x. Dakle, ako tu uvrštavam gore, tu, imat ću f crtica od g od x, f crtica od x je 2x, a f crtica od g od x je 2 puta g od x, jel da? I još puta g crtica od x zbog ovog drugog člana. Dakle, 2 puta y i puta y crtica. Dobro, dakle puta 2 puta y i puta y crtica. Dvice mi nestanu. Vidite da y puta y crtica je rezultat deriviranja ovog ovdje izraza. Dakle, primitivno od y puta y crtica je ovaj ovdje izraz. Antiderivacija je primitivna funkcija, ili primitivna funkcija antiderivacija. Dakle, ako želimo ovo tu integrirati, dobijemo y na kvadrat kroz 2. Jer je y funkcija od x. Dobro. Sad, malo je teže svaki put provoditi ovaj ovdje postupak i brinuti se o terminima deriviranja složene funkcije, o čem je riječ. Mi na neki način radimo neku substituciju, odnosno formalno je najlakše reći umjesto y crtica pišemo dy kroz dx, što je jedna oznaka bila koju smo ranije koristili. Ta oznaka ima smisla i može se ovdje iskoristiti i onda lijevo integriramo u terminima y dy i ne moramo se brinuti o tome da je zapravo y funkcija od x. Dobro. Još je preostalo samo uvrstiti ovaj tu rubni uvjet i izračunati koliki je c. Ovo što smo dobili ovdje gore, to je opće rješenje polazne obične diferencijalne jednadžbe. A zada nam je još jedan uvjet. Uz taj uvjet ćemo dobiti partikularno rješenje, dakle bit će točno određena konstanta c. Uvrštavam 1 za y, 1 y, i uvrštavam 1 za x. Ovaj argument je x, a rezultat je y. Ova funkcija koju imam ovdje napisanu nije dana u eksplicitnom obliku. Dakle, ovdje ne piše koliko je y. Ne piše y jednako nešto. Ako bi želio otkriti y u eksplicitnom obliku, onda bi morao izračunati y inverznu funkciju od kvadriranja. To je drugi korijen. Ali drugi korijen je inverzna funkcija samo na onom desnom kraku. Jer imate inverznu funkciju, x nije bijekcija, x nema inverznu funkciju, samo x na kvadrat nije bijekcija, x na kvadrat nema inverznu funkciju, nego samo na desnom kraku. Na desnom kraku inverzna funkcija od x na kvadrat je drugi korijen od x, a na lijevom kraku inverzna funkcija od x na kvadrat je minus drugi korijen od x. Zbog toga bi ovdje u rezultatu ispalo y od x je jednako plus minus drugi korijen od 2 ln od x, plus x na kvadrat kroz 2 plus c ovako. Da ne bi pisali plus minus, u principu nama nije bitan ovaj eksplicitni zapis. Sve što nam treba možemo raditi sa ovim implicitno zadanom, sa implicitnim zapisom funkcije. Iz ovog tu implicitnog zapisa funkcije mi možemo izračunati recimo vrijednost funkcije u nekoj točki ili tako neke stvari. Dakle, kad rješavamo obično diferencijalne jednadžbe, ako nam je teško dobiti eksplicitni zapis, mi možemo slobodno ostaviti funkciju zapisanu u ovom implicitnom zapisu.
ne treba ništa specijalno pisati. Jednom kad smo se riješili integrala i kad nema više derivacija, onda je onda imamo opće rješenje jednadžbe. Dakle, prostorilo je samo uskoristiti dani uvjet, ovaj tu sasvim desno gore, i vidjeti kolika je ova konstanta c. Dakle, umjesto y uvrštavam 1, umjesto x uvrštavam 1. I imam 1 na kvadrat 2 je jednako... aha, ovdje sam pogriješio, ispričavam se. Greška mi se često pokrade. Vidite, imam minus ovdje, koji sam ja vrlo brzo pleto zamijenio sa plusom. Dakle, imam 1/2. Ln umjesto x onda uvrštavam, vidite, 1. Ln od 1 je baš 0. Dakle, tu imam 0. Minus 1 na kvadrat kroz 2. I plus c. Dobro. Dakle, moj c je onda jednak 1/2 plus 1/2, 1. C je jednako 1. I, i partikularno rješenje će glasiti y na kvadrat kroz 2 i jednako ln od x minus x na kvadrat kroz 2 plus 1. Ovo tu je partikularno rješenje. To se može postaviti? Može. Isto u implicitnom obliku. Ovdje imamo dosta kratko, ali uvijek se može desiti greška. Kako ćemo provjeriti naše rješenje? Naše rješenje mora zadovoljavati ovaj tu uvjet i jednadžbu. U principu zapravo dvije jednadžbe. Možemo svaki od tih uvjeta provjeriti. Najlakše je provjeriti ovaj rubni uvjet. Uvrstimo 1 za x i treba ispostaviti y jednak 1. Dobro, dakle, ako ovdje, ako za y uvrstim 1 i za x uvrstim, što smo rekli, 1, tu je minus, mora vrijediti jednakost. Da li to vrijedi? Imam 1/2 jednako je 0, minus 1/2 plus 1, to doista jeste jednakost. Druga jednakost koja mora vrijediti je ovo ovdje. Ja bi trebao umjesto y uvrstiti rješenje, a umjesto y crtica uvrstiti derivaciju rješenja. E sad, moje rješenje u implicitnom obliku, pogledajte ovdje, i malo mi je teško uvrstiti baš y, odnosno mogao bi onaj tražiti drugi korijen, kao što sam vam pokazao. A onda još nezgodnije ići derivirati taj drugi korijen i uvrštavati derivaciju. Dakle, ono što je jednostavnije je uzeti ovu jednadžbu i derivirati tu jednadžbu kao takvu. I vidjeti da li derivacija ove jednadžbe ovog implicitnog zapisa rješenja je ekvivalentna polaznoj običnoj diferencijalnoj jednadžbi. Znači, uzet ću ovo partikularno rješenje i deriviram. Znači, kad deriviram, moram derivirati y kao funkciju od x, dakle, kao složenu funkciju. Dakle, onda ću doći do toga da je s lijeve strane derivacija, imam 1/2, to mi je ova konstanta, deriviram y na kvadrat kao 2 puta y i puta y crtica, kao složena funkcija. Y na kvadrat, derivirano, je 2 puta y, još derivacija te funkcije y. Jer y funkcija. Y je funkcija. Tako je. Ili u terminima onog kad rješavate za substituciju, vi možete reći to je 2y puta dy. Sjećate tamo. Dobro. A na desnoj strani onda imamo derivacija od ln je 1 kroz x, a derivacija od x na kvadrat je 2x. Dakle, imam tu minus 2x kroz 2 minus x. I plus 1, derivacija od 1 je 0. Imamo 2x kroz 2 je x, a derivacija od 1 je 0. Dakle, ovo tu što sam dobio mora biti vrlo slično ili možda čak isto kao ono što mi piše ovdje gore. Za trenutak ne vidim, ali mogu vidjeti da izgleda vrlo slično ovom tu. Sve što mi fali je podijeliti sa
Pogledajte ova desna strana, zajednički nazivnik x, 1 minus x na kvadrat. Ako još pomnožim sa x, imam x puta y puta y crtica, jednako 1 minus x na kvadrat. To je baš ovo što gore piše. X puta y puta y kvadrat jednako 1 minus x na kvadrat.